Pozdrav svima, kako ste, šta ima? Moje ime Laure, dobrodošli u novi klip. Ovdje sa mnom moj brat Marko. Ćao! I danas radimo probaj da se ne Smiješ. idemo u video. Hai, agemasu. Ma'am, put your hands up. Ma'am, we have a runner requesting backup. White female, 3 weeks Znači, old. ko se nasmije 3 puta, on je izgubio. Ovo je tako slatko. Što ne? What the fuck? Ok, to je jedan, jel da? Da. A ne, 2-2. Jej, 3-2. Ajde igramo do 5. Hello, darkness, my old friend. Ovo je 4-3, jel da? Da. 4-4. O, to je to. Ko pobjedi, jel ti? Isto je. Onda je 5-5? Da. Pa, valjda je bilo izjednačeno. Da. Onda nadam se da ste željeli video, ako jeste, ne zaboravite ostaviti like. Pa koliko da je lajkova? 20. 20. Ajmo dobiti 20 lajkova na ovom video. Ako to uspijemo, Marka ćemo učiniti sretnim, što ne? Da. A, vidimo se sljedeći put. Ćao!